Pozdrav dame i gospodo, dragi prijatelji. Ja sam Jan Ivanjek, neovisni hrvatski vojni analitičar i danas sa ovom epizodom započinjem projekt YouTube kanala. Riječ je o nečemu o čemu sam razmišljao već dulje vremena, ali tek su se sada posložile stvari potrebne da stvar može biti izvedena na jednoj zadovoljavajućoj razini. U prvom redu želio bih zahvaliti na podršci koju sam primao na svojoj službenoj Facebook stranici, čiji link možete naći u opisu videa, i brojne upite koje sam primio o tome hoću li i kada započeti projekt YouTube kanala. Na tome vam želim od srca zahvaliti. Isto tako, zamolit ću vas i za kontinuiranu podršku u obliku toga da lajkate, komentirate i dijelite ove videe koji će dolaziti u određenim intervalima od možda svakih 5 ili 10 dana, zavisi od toga što se i kako događa oko nas. Sama tematika će dakako ostati ista ona kojoj se bavim profesionalno, dakle vojne i sigurnosne teme, no tome ćemo dodati i neke praktičnije epizode koje nam omogućuje ovaj audiovizualni format samog YouTube-a. A sada kada smo obavili ovaj uvodni dio, prijeđimo na prvu današnju epizodu. Konkretno, borbena oklopna vozila. Borbena oklopna vozila Bradley, koja dolaze kao potpuno novi sustav u hrvatsku vojsku, njih ukupno 84, od čega 60 biti u operativnoj upotrebi, dok se paralelno naoružava prvih 8 borbenih vozila Patria sa 30 mm vatrenim stanicama UT-30 Mark II Kro, a postoji mogućnost dokupa dodatnih borbenih vozila Patria u toj konfiguraciji u broju od do 20 vozila. Tako da ćemo se danas pozabaviti s time. Koje su sličnosti i razlike ovih vozila, mogu li upotpunjavati jedne druge i na koji način, te zašto kotačna ne mogu zamijeniti gusjenična vozila i obrnuto. Prvo, pozabavimo se samim Bradleyem, budući da je riječ o potpuno novom borbenom sustavu u HV-u. Sam Bradley, koje sposobnosti donosi i što nam sve novo nudi? Jednom riječju, jako puno toga. Prvenstveno bih ovdje htio istaknuti da satirične komedije kao što su Pentagon Wars ne predstavljaju realnu sliku sposobnosti modernih borbenih sustava. Sam Bradley, odnosno varijanta koju Hrvatska dobiva, riječ je o varijanti M2A2 ODS, kao osnovnu funkciju dakako ima prijevoz pješaštva, ukupno 7 vojnika, što je manje od desetine naravno, ali je jednak broj vojnika koje prevoze i hrvatske Patrije, tako da tu pretjeranih doktrinalnih problema ne bi trebalo biti. Naravno, sa vremenom postoji plan da se borbena vozila na razini M2A2 moderniziraju na stupanj M2A3, što bi trebalo biti odrađeno u Đuri Đakoviću pod pokroviteljstvom BAE Systemsa. Međutim, s obzirom na timeline koji se spominjao, jedno 10 godina od isporuke prvih Bradleya, očito je da će cijeli taj projekt teći poprilično sporo. Ne nužno zbog složenosti same modernizacije, koliko zbog kapaciteta Đure Đakovića u kojem postoji jedan cijeli niz problema strukturalnih, tehničkih i tehnoloških, pa je u jednu ruku i razumljivo da će im trebati toliko vremena da usvoje proces modernizacije tako složenog borbenog sustava. Sam Bradley pruža odličnu vatrenu moć, ima 25 mm top Bushmaster, a za protuoklopnu borbu raspolaže sa protuoklopnim vođenim raketama TOW-2. Riječ je o značajnom napretku u odnosu na M80 koji hrvatska vojska trenutno koristi, a razlika u pruženoj zaštiti je zapravo fantastična. Bradley pružaju zaštitu sa svih strana od streljiva do 30 mm probojnih granata, dok primjerice M80A pruža zaštitu samo od pancirnih zrna 7,62 mm, odnosno puščanog streljiva. Osim značajnog napretka u vatrenoj moći i oklopnoj zaštiti u odnosu na trenutne M80, Bradley sa sobom donosi i odlične senzorske sposobnosti, uključujući i termalnu kameru za ciljača, što omogućava djelovanje u uvjetima vrlo smanjene vidljivosti, dima, mraka itd. To je dakle samo za varijantu M2A2 ODS koja će biti isporučena HV-u. Varijanta M2A3 dodaje i nezavisnu termalnu kameru za zapovjednika vozila, što Bradley omogućava da funkcionira kao lovac ubojica, odnosno zapovjednik može neovisno od ciljača pronalaziti i označavati ciljeve koje potom ciljač u nizu uništava, te se skraćuje vrijeme između detekcije i neutralizacije, odnosno djelovanja po cilju. U takvom smislu Bradley predstavlja dakle kvantni skok u odnosu na M80 i svakako je izuzetno bitan dodatak hrvatskoj vojsci.
Prva bojna koja će biti isporučena, kako za sada stvari stoje, biti će raspoređena, odnosno s njom će biti opremljena bojna Sokolovi u Našicama. Da li će kasnije doći do dodatnih nabava, ćemo vidjeti, no svakako je riječ o vozilu kojem bi se s vremenom trebali zamijeniti svi M80 koji su u apsolutno svakom smislu inferiorni. Da li je Bradley kao takav najbolje borbeno vozilo pješaštva na svijetu? Dakako da nije. U međuvremenu su se pojavila modernija, bolje zaštićena, bolje naoružana vozila, međutim s njima je problem da ona postoje samo kao nova i za njihovu nabavu bi se morao izdvojiti veliki novac. A nažalost u hrvatskoj politici još nije došlo do razvoja svijesti o nužnosti ulaganja u vojsku i izdvajanja velikih sredstava za njezino opremanje najmodernijom opremom i oružjem. No, ono što je važno naglasiti je da je Bradley u svakom smislu nadmoćan svim borbenim vozilima pješaštva koje koriste hrvatski susjedi i potencijalne ugroze. I dok čekamo da prvi Bradley budu isporučeni Hrvatskoj, prva borbena vozila Patria naoružana sa Elbitovom 30 mm vatrenom stanicom već su isporučena HV-u. Riječ je o UT-30 Mark II Kro varijanti vatrene stanice, čije je osnovno naoružanje dakako 30 mm top, ali i protuoklopne rakete Spike. Konkretno riječ će biti o raketama Spike LR, potencijalno i LR2, koji imaju domet veći od 4 km, odnosno LR2 verzija ima domet od preko 5 km. Zanimljivo je da će naše Patrije uz standardne probojne granate koristiti i programibilne granate koje mogu detonirati, odnosno eksplodirati na predprogramiranoj točci svoje putanje, što je izuzetno učinkovito za uništavanje žive sile i lako oklopljenih, odnosno neoklopljenih ciljeva. No, s obzirom na vatrenu moć, i Bradley i Patrije su otprilike usporedivi. Čak su i senzorski paketi ne toliko usporedivi, ali za sada na ovoj razini pružaju slične mogućnosti, poput termalnih kamera, noćne vizije itd. Iako Hrvatska nabavlja Duos UT-30 u svojoj nekakvoj najosnovnijoj varijanti, bez dodatnih mogućnosti kao što su sustav aktivne zaštite Iron Fist ili sustav situacijske svijesti Iron Vision, koji će se možda jednog dana i implementirati u naša vozila. Ovakva konfiguracija borbenog vozila Patria će znatno povećati vatrenu moć i borbenu upotrebljivost, jer je inače riječ o zaista izuzetnom borbenom vozilu koje, kao i Bradley, pruža zaštitu sa svih strana od granata do 30 mm, probojnih granata. A prije nekog vremena sam ja imao čast i priliku biti integriran u jednu mehaniziranu desetinu naših Tigrova u Petrinji, te osobno isprobati samu Patriju koja je zaista izuzetno dobro borbeno vozilo. Vrlo je ugodno biti u njemu, čak i pod punom opremom imate prostora da sjedite, ne spotičete se preko nekoga kad se iskrcavate, tako da je zaista riječ o izvanrednom borbenom vozilu. S obzirom na sličnosti u vatrenoj moći i kapacitetu prijevoza ljudi, dakle 7 vojnika, možemo se opravdano pitati nisu li Bradley i naoružana Patria zapravo platforme koje pružaju gotovo istovjetne sposobnosti, ali traže zasebne logističke i lance održavanja. Ne mogu li gusjenična vozila zamijeniti kotačna ili obrnuto? Ne bi li bilo jednostavnije nabaviti dodatne Patrije ili sva borbena vozila zamijeniti s vremenom s Bradleyima? Gusjenična i kotačna vozila u pravilu dobro funkcioniraju u različitim uvjetima i u različitim terenima, te zbog toga ne mogu zamjenjivati jedna druga, već se međusobno upotpunjuju. Gusjenična borbena vozila u pravilu su teža, bolje oklopljena, skuplja, teža za održavanje, dakle složenija za održavanje, te traže veću logističku podršku jer zbog svojeg načina kretanja, dakle gusjenicama, nisu toliko pogodna da se samostalno kreću prema zoni djelovanja, zbog toga što se i troše gusjenice i uništavaju same ceste, već zahtijevaju zasebnu vrstu prijevoza. S druge strane, kotačna borbena vozila su jeftinija, jednostavnija i imaju upravo tu prednost da se mogu samostalno kretati prema zoni djelovanja, što ih čini vrlo pogodnim za zemlje u kojima je slabo razvijena logistička infrastruktura ili koje obiluju teškim kamenitim terenima kao što je Afganistan. Dok gusjenična borbena vozila dakako mnogo bolje funkcioniraju u uvjetima blata, mokre zemlje i zbog manjeg specifičnog pritiska koje gusjenice stvaraju na samu podlogu, dok kotači stvaraju nešto veći pritisak. Dakle,
I jedan i drugi tip vozila, i gusjenična i kotačna, itekako su potrebna modernoj vojsci da bi mogla dobro funkcionirati. Trebalo bi Hrvatskoj i Bradley i Patrije naoružane sa 30 mm stanicama? Apsolutno trebaju. Bradley su odlična zamjena za krajnje dotrajale M80 i Hrvatska bi u konačnici morala ciljati na to da ih u potpunosti zamijeni sa Bradleyima, dok bi se svakako moralo nastaviti i naoružavanje Patrija sa 30 mm vatrenim stanicama. To će osigurati Hrvatskoj da definitivno ima najbolje opremljeno i najbolje naoružano mehanizirano pješaštvo u širem susjedstvu i osigurati u tom segmentu trajnu nadmoć nad svim potencijalnim ugrozama. Nažalost, nabava Bradleya je dakako potaknuta prvenstveno potrebama za ispunjavanje deklariranih sposobnosti, odnosno teške pješačke bojne. Puno nabava se u Hrvatskoj vojsci, odnosno kapitalnih nabava, nažalost obavlja tek kada za to dođe signal iz inozemstva da bi Hrvatska morala nešto zapravo i poduzeti po pitanju opremanja svojih deklariranih snaga. Nadam se da će se to u budućnosti dakako popraviti i da ćemo kapitalne borbene sustave početi nabavljati samoinicijativno, bez potrebe da nas se izvana pritišće, ali kada i ako do toga dođe, to ćemo tek vidjeti. U svakom slučaju, i nabava Bradleya i nabava Patrija u naoružanoj konfiguraciji su nužna i potrebna stvar za Hrvatsku vojsku, te za njezino kontinuirano jačanje i razvoj.